Argumentirano za život kako obraniti dostojanstvo ljudske osobe naslov je knjige koju je za udrugu Hrvatska za život napisao doktor znanosti Krunoslav Puškar jeva Varaždincima predstavljena u župi Svetog Josipa u Varaždinu u srijedu 18. listopada. Gošće na predstavljanju su bile docentica doktorica znanosti Mirjana Radan, specijalistica ginekologije i obstetricije, subspecijalistica fetalne medicine i obstetricije. Zatim Petra Milković, dopredsjednica udruge Hrvatska za život, te Dijana Brozović, voditeljica tima za trudnice Nisi sama. Kako je rekla Milković, knjiga je nastajala od 2016. godine kad se sam autor našao u situaciji da, kao molitelj pred bolnicom koji zna da je za život, nije znao argumentirati svoj stav. Upravo ga je to potaknulo da krene istraživati i objediniti odgovore na brojna pitanja i nedoumice u jednu knjigu. Tako u knjizi piše o problematici pobačaja, definira pokret za život, bavi se pitanjima katoličke crkve u odnosu na pobačaj, piše o važnosti argumentiranja, a onda donosi 40 najčešćih mitova o pobačaju te argumente kako ih pobiti. Knjiga ima i dodatak za one koji žele više, popis literature za apologetiku za život, zatim popis korisnih mrežnih stranica za život te odgovore na pitanja kako udruga pomaže majkama u kriznim trudnoćama ili pak onima koje nose ranu pobačaja. Krunoslav je tu obradio i jako puno e, statističkih podataka za Hrvatsku, zakonskih okvira, e, puno zanimljivih priča e, koje osim ovako jednih, e, recimo to tako što bi, možda bismo rekli da je to nešto suhoparno, međutim to je jako životno, e, s puno iskustva jer e, Udruga Hrvatska za život ima iskustvo rada od deset godina, e, tako da se sve to može pronaći u našoj toj novoj knjizi argumentirano za život e, koja je namjenjena zapravo svakome koji želi znati i obraniti dostojanstvo ljudskog života. Prilikom predstavljanja knjiga u Varaždinu najprije je radan ukratko iz znanstvenog aspekta, govorila argumentirano o tome kako život počinje začećem, a potom je prikazan i kratki film o nastanku i razvoju čovjeka od začeća. Brozović je pak nizom primjera iz vlastitog iskustva dugogodišnjeg rada u Udruzi Hrvatska za život kao voditeljica Tima Nisi sama nastojala potaknuti okupljene da budu zauzeti borci, odnosno molitelji za život. Govoreći o raznim situacijama i primjerima na koje načine su spašeni životi ne samo djece, nego i čitavih obitelji, i generacija za vječni život jer su se osim odluke za život događala i obraćanja. Ohrabrila je okupljene da se u sude stati pred bolnice i moliti jer nikada ne znaju kada će baš njihova molitva ili stajanje pred bolnicom spasiti život. Kad je u pitanju možda najmoćniji argument za život koji njoj pomaže u spašavanju života, Brozović kaže da su svi argumenti jako korisni i jako važni, ali kao najvažniji ipak ističe činjenicu podrške tim majkama. To je upravo a, argument da nisu same, da neće ostati same, da postoje ljudi koji su spremni izložiti se, koji su spremni im pomoći, pružiti ruku i evo a, biti uz njih u tim teškim životnim trenucima. To je svakako onaj a, najvažniji argument koji je svakoj, svakom čovjeku, rekla bih kad se nađe u nekoj teškoj situaciji, je najvažnije da ima a, podršku svojih bližnjih ili neke osobe s, kojim, s kojom bi mogla a, podijeliti taj težak trenutak, pa tako i tim majkama koje razmišljaju o pobačaju je najvažnije da znaju da u tim trenucima nisu same i da evo postoje ljudi koji će im pomoći na svaki način koji je njima u tom trenutku potreban. Knjigu Argumentirano za život moguće je nabaviti preko udruge Hrvatska za život upitom na kontakte ispisane na ekranu ili u osobno preuzeti u nekom od njihovih centara za život.